s jučerašnjim danom istekao je rok koncesionarima na Pločama za nastavak opskrbe povijesne jezgre. Koncesionari su uputili novi dopis gradu Dubrovniku u kojem predlažu privremeno rješenje. Iz grada Dubrovnika pak na naše upite o ovoj temi ne odgovaraju. I dalje pratimo situaciju u termoterapiji, s obzirom da je županija osnivač, a izvanredni inspekcijski nadzor je utvrdio kako dizalo u tom domu za starije nije u funkciji. Tražili smo od župana Nikole Dobroslovića očitovanje. Pred naše kamere nije htio stati, a njegovi djelatnici na naš upit odgovaraju kako se trenutačno prikupljaju ponude, a nakon što završi javna nabava, kreću radovi na dizalu. Policija traga za muškarcem koji je s pištoljem ranije ovog mjeseca pokušao otuđiti novac iz jedne trgovine na području Dubrovnika. Ukoliko ste vidjeli ovog muškarca, obavijestite policiju. Vlada do 2026. planira spojiti 20% općina. Država bi im trebala davati subvencije i čak preuzeti njihove dugove. Donosimo reakcije. Dobar dan, cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik. S jučerašnjim danom istekao je rok koncesionarima za nastavak opskrbe povijesne jezgre. Grad Dubrovnik ranije im je uputio upozorenje, no iz gradske uprave danas o cijeloj situaciji nema niti riječi. Koncesionari su gradu ponovno uputili dopis kojim predlažu privremeno rješenje, a cijelu situaciju komentirao je i Ivica Roko. Iako je u početku podržavao koncesionare, sad tvrdi kako o cijeloj situaciji ne zna ništa. Gotovo mjesec dana odvija se otvoreni sukob koncesionara pretovarne zone na Pločama i gradonačelnika Mata Frankovića, a kraja cijele situacije i dalje nema. Prvo su iz grada ranije krenuli s preuređenjem pretovarne zone, a koncesionari su obustavili opskrbu tvrdeći kako više ne mogu raditi. Održali su jedan sastanak s dubrovačkim gradonačelnikom, trebao se održati još jedan, no nije. Iz grada su potom objavili kako raskidaju ugovor o koncesiji. Onda su se ipak predomislili i koncesionarima uputili pisano upozorenje da nastave s opskrbom do 17. srpnja. Koncesionari su upozoravali kako i dalje ne mogu raditi jer im, kako kažu, to nije omogućeno, pa opskrba nije krenula. Iz grada o svemu danas nema ni traga ni glasa, a Dubrovačka televizija u posjedu je novog dopisa koji su koncesionari uputili gradskoj upravi. Koncesionari još jednom ističu, a kao što su već naveli u svome dopisu od 14. srpnja, kako se ne smatraju odgovornim zbog prekida opskrbe, već zaista smatraju odgovornim davatelja koncesije, to jest grad Dubrovnik. Jedino će se istaknuti kako je koncesionarima za vršenje dostave potreban kako prostor, tako i oprema za pretovar, a davatelj koncesije prostor im je oduzeo 23. lipnja, nakon čega su pokušali nastaviti vršiti dostavu da bi im 8. srpnja davatelj koncesije oduzeo i opremu, nakon čega im je vršenje opskrbe prestalo biti moguće. Dodaju kako žele obavljati opskrbu i kako kažu spremni su nastaviti s opskrbom nakon što im se omoguće minimalni uvjeti. Predložili su i privremeno uređenje režima korištenja pretovarne zone. Da se u vremenu od 5 do 19 sati koncesionarima omogući pretovar na čitavoj površini pretovarne zone, kao i da im se na navedenoj površini omogući privremeno odlaganje robe u istom vremenskom periodu, dok se naglašava kako bi prostor ispred fontane bio slobodan od svih stvari i osoba koncesionara u vremenu od 19 do 5. Između ostalog predlažu i postavljanje ormara i radnog stola, kao i ograđivanje pretovarne zone pomičnim ogradama. O cijeloj situaciji očitovao se Ivica Roko, gradski vijećnik koji i sam obavlja opskrbu grada. Ja komentar s gradskim da za mene je samo jedna, ja usvrća da je to treba napraviti, samo luda me u neki način. To usred ljeta počet tamo radi, mislim, nema logike po meni. A šta je to između mojih kolega, koncesionara, grada i sve, ne bi vam znao reći, ne znam o čemu se raditi. Iskreno da vam kažem, ne znam o čemu se raditi. Tako Roko, koji je u početku otvoreno podržavao koncesionare, tvrdi kako o cijeloj situaciji ne zna ništa. Jeste li vi u ovoj situaciji na strani grada ili na strani Karića? E, ovako će se usredati vrnuku, da te dva rečenuku. To ne mogu i to ne mogu reći.
Jer ne znam, ne morate im reći. Jedni govore, nema materijala. Jedni govore jedni, grad govore druge. A ja nemam te materijale. I onda ne mogu nikome reći nešto reći što ne znam. Kako je rekao. Inače, upite na ovu temu poslali smo gradu Dubrovniku, no od njih već danima nema odgovora. Novi upit poslali smo i danas, a zanimalo nas je hoće li pristati na prijedlog koncesionara, te koji su sljedeći koraci grada. Do zaključenja ovog priloga odgovor ponovno nismo zaprimili. Situacija unutar doma za starije termoterapija unatoč rezultatima izvanrednog inspekcijskog nadzora nepromijenjena. Potvrdile su to i djelatnice koje su istaknule kako se župan Nikola Dobroslavić oglušio na njihove apele, a još uvijek ih nije došao niti posjetiti da vide u kakvim uvjetima rade. Inspekcijski nadzor je utvrdio da i dizalo nije u funkciji. Danas smo tražili županovo očitovanje, no iz njegovog ureda su nam poručili kako je prezauzet da bi dao izjavu. Navodi djelatnica o problemima u termoterapiji bili su točni. Pokazali su rezultati izvanrednog inspekcijskog nadzora koji je proveden u Domu za starije termoterapija. Od zaostalih godišnjih odmora do neplaćenih prekovremenih sati, utvrđeno je i kako u termoterapiji nedostaje djelatnika, a COVID-19 dodatak nije isplaćen. No više od dva mjeseca od kad su hrabre djelatnice probleme iznijele u javnost, nadležni termoterapiju nisu niti posjetili. A što se tiče župana Dobroslavića, znam da ste ga pozivali da dođe. Je li se odazvao poziv? Nije. On s nama nije ni sjeo, ni razgovarao, ni nazvao, ništa. Za komentar smo pokušali dobiti župana Nikolu Dobroslavića s obzirom na to da je Dubrovačko-neretvanska županija osnivač doma. Iz njegovog ureda za medije najprije su nam odgovorili kako će se povratno javiti, no kasnije su poručili kako je župan ipak overbooked, odnosno prezauzet, te kako će možda izjavu dati sutra. Zašto župan i dalje nije posjetio termoterapiju, ostaje nepoznato. Inače, nakon što su djelatnice otvoreno progovorile o neadekvatnim uvjetima rada u ovoj ustanovi, župan Dobroslavić tvrdio je kako za takve optužbe prvi put čuje. Mi nismo dobili nikakvu pritužbu ni na što u tom domu. A potom je ponovno tvrdio kako o problemima ništa ne zna. Nismo mi dobili od djelatnika nikakvu pritužbu. Mi nismo dobili, ali bez obzira je li netko postupio na način koji je uobičajen ili nije, kad mi saznamo za bilo koji komentar ili pritužbu ili na rad bilo kojeg dijela županijske administracije, mi ćemo prema njemu postupiti. No postupili očito nisu, jer već mjesecima nadležni o termoterapiji šute. Kako tada, tako i danas. Čini se tako kao da župana ne zanimaju problemi u domu ili u njima ne vidi ništa sporno. Očito nema ništa sporno u tome da se dvije djelatnice u smjeni koja se često i oduži brinu za čak 48 korisnika. Inspekcijski nadzor provjerio je i staro dizalo koje već godinama ne radi, a na koje su djelatnice također upozoravale. Iz županije su ranije odgovorili kako sve ovisi o rebalansu proračuna koji je u međuvremenu usvojen, no kada će se popraviti dizalo nije poznato. Izmjenama i dopunama proračuna koje su usvojene na sjednici Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije 27. lipnja 2022. u proračun su uvrštena sredstva za poboljšanje i održavanje socijalnih ustanova, među kojima su i sredstva za dizalo u termoterapiji. Dom za starije i nemoćne osobe Dubrovnik trenutačno prikuplja ponude, a po završetku javne nabave pristupit će se planiranim radovima. Inače, mjesecima nakon što su djelatnice stale pred kamere, situacija u domu i dalje je ostala ista. Ono, ništa se puno pomaklo nije, jedino to što evo, počeli smo koristiti godišnje odmore, znači iskoristili smo sad u 20. godinu, kada ćemo 21. i 22. ne znamo, ništa se puno promijenilo nije, ništa. Što vam ravnateljica govori? Ignorira, uopće to ne spominje, ko da se ništa nije dogodilo. Ravnateljica ove ustanove Marina Sambrajlo ranije pred naše kamere nije htjela stati, a u neslužbenom telefonskom razgovoru poručila je kako nema niti jedne primjedbe na njezin rad. Navodi djelatnica je demantirala, a ogradila se i po pitanju novih zapošljavanja tvrdeći kako nema medicinskog kadra. O problemima se šuti, a nadležni izjave izbjegavaju. U međuvremenu hrabre djelatnice koje su iznijele probleme i dalje rade, a svim možemo reći samo hvala što su
još uvijek tu. Nakon prvog fijaska raspisan je drugi natječaj za čelnu osobu turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Natječaj je raspisan 14. srpnja i otvoren je skoro do kraja ovog mjeseca, točnije do 29. srpnja. Podsjetimo, turističke zajednice u državi su odabrale vodstvo jer je zakonski rok za to učiniti bio do kraja lipnja. Naša županija je probila taj rok, a na posljednji natječaj koji je poništen prijavila su se 4 kandidata: Julio Srgota, Matea Boš, Ivana Rodin Miljas i Andreja Anelić. Trenutačnu funkciju direktora turističke zajednice županije obnaša Vladimir Bakić i to na pola radnog vremena. A dubrovačka policija traga za muškarcem koji je s pištoljem ranije ovog mjeseca pokušao otuđiti novac iz jedne trgovine na području Dubrovnika. Naime, provodeći kriminalističko istraživanje kaznenog djela pokušaja razbojništva koje je počinjeno tijekom poslijepodnevnih sati 8. srpnja, policija je objavila video osobe koji se dovodi u vezu s ovim događajem. Kao što možete vidjeti, radi se o muškarcu starosti između 45 i 50 godina srednjeg rasta. Iz policije mole sve građane da, ukoliko imaju saznanja o identitetu osobe sa snimke, o tome s punim povjerenjem obavijeste policijsku upravu Dubrovačko-neretvansku, odnosno najbližu policijsku upravu ili policijsku postaju, osobno ili pozivom na dežurni telefon 192. A Vlada Republike Hrvatske do 2026. planira spojiti 20% općina. Država bi općinama trebala davati subvencije i čak preuzeti njihove dugove. Donosimo reakcije načelnika županijskih općina. Spajanje općina. Tema je to o kojoj će se još uvelike raspravljati. Vlada će na jednoj od sljedeće dvije sjednice konačno donijeti odluku koja će definirati kriterije za njihovo spajanje. Na ovu temu komentar smo tražili od načelnika općina na području naše županije. Osobno držim da one neke manje općine koje ne mogu zadovoljiti sve ono što je pod nadležnošću, pod ingerencijom jedinice lokalne samouprave, ukoliko nemaju financijskih sredstava i ne mogu udovoljiti, dakle pozitivno odgovoriti na po svim tim pitanjima, dakle držim da takve općine treba spajati. Međutim, kako pričamo konkretno općinama koje su u našem području, dakle uistinu ne vidim ni jednu koja bi bila u toj kategoriji. Mislim da sve općine koje su u ovoj našoj županiji zadovoljavaju sve one potrebe koje se očekuju jedinice lokalne samouprave. Sve su financijski praktično neovisne i mislim da su ispunile onu svrhu svog postojanja. Kako se neslužbeno doznaje, uz različite financijske potpore koje će se dobivati za stvarno spajanje, država će na sebe preuzeti i dugove općina. Spajanje će izgledati tako da će veća općina praktički preuzimati manju, a kao poticaj država će preuzeti njihove dugove. Dobivat će i značajnu novčanu potporu. Tako će spojena nova općina dobiti dvostruki iznos onoga koji je manja općina do sad dobivala iz Fonda fiskalnog izravnavanja. Općine koje se odluče samofunkcionalno spajati također će dobiti poticaje, od kojih je najvažniji taj da će imati potporu za troškove tekućeg poslovanja. Ovako, ideja o funkcionalnom spajanju, dakle da neke službe radu za jednu ili više općina, u suštini nije loša ideja. Ali ja sam već do sad nekoliko puta izrazio svoju bojazan da se u nas često puta mnoge stvari dome preko koljena. Naime, po mom osobnom sudu bi trebalo napraviti jednu cjelovitiju analizu prije bilo kakvog donošenja nekakvih promjena, izmjena zakona i nečega sličnoga, i uvjeren sam da će to vlada ići u tom smjeru. Funkcionalno spojene općine zadržat će ista sredstva iz proračuna koja su im na raspolaganju bila prije spajanja, i to tijekom najmanje dvogodišnjeg razdoblja. Poticaji će pokriti i jednokratne troškove spajanja, te će dobiti i dodatna poticajna sredstva temeljena na postignutim uštedama u sljedećih 5 godina.
Pa dobro, to je prihvatljivo kao funkcionalno spajanje općina, ali šta to funkcionalno spajanje znači? Pelješac je sam po sebi, kad gledate s ove strane, velika općina, on je velika općina teritorijalno, ne ljudski. Ljudsko potencijalno, mi smo tu mala općina, prema tome to je nešto što, kažem vam, treba biti detaljno upoznat da bi mogo temeljem toga donijeti nekakav svoj sud. U načelu podržavam, ali kažem, mislim da to treba vidjeti šta to znači. Šta to znači funkcionalno spajanje općine, šta to znači spajanje općine, sve ostale parametri koji za toga stoju. A početni parametri za razradu modela bit će potrebe općina, proračunski kapaciteti, broj stanovnika ili broj potencijalnih korisnika usluga. Prema podacima Ministarstva pravosuđa i uprave, Hrvatska ima 428 općina. Pitanje je koliko će ih biti u budućnosti ako ova vladina odluka stupi na snagu. A u nastavku dnevnika izdvajamo i ove vijesti. Od sutra nove cijene goriva, benzin će pojeftiniti, dizel poskupiti, izjednačit će se cijene goriva na autocestama i izvan njih. Održan je ždrijeb divlje lige prvenstva dubrovačkih kupališta u vaterpolu. 37. izdanje započinje u četvrtak, pjenit će se prvo u Platu, a naslov brani momčad Kamen Mali iz Cavtata. Večeras od 20.30 ne propustite emisiju Zdrav grad, zdravog duha s Martom Vukadin. Od sutra pa sljedećih 14 dana na snazi će biti nove cijene goriva. Benzin će pojeftiniti, ali dizel će zato poskupjeti. Cijena litre osnovnog benzina iduća dva tjedna iznosit će 13 kuna i 2 lipe, odnosno bit će smanjena s trenutnih 13,5 kuna, dok će cijena litre osnovnog dizela s 13 kuna i 8 lipa narasti na 13 kuna i 43 lipe. Nakon telefonske sjednice vlade objavljeno je i kako će se izjednačiti cijene goriva na autocestama, kao i izvan njih. Osim toga, u sljedeća dva tjedna vlada će produljiti ograničenje cijene plavog dizela na 9 kuna i 45 za litru, kao što je to bilo u protekla dva tjedna. A uvođenje eura od sljedeće godine predstavlja veliki izazov. Dok ekonomisti ističu kako smo spremni za ovako veliku promjenu, građani su poprilično skeptični. Zrinka Majčica. I to će uskoro doći. Uvođenje eura kao valute u Republici Hrvatskoj sve je bliže. Od rujna kreće dvojno iskazivanje cijena, a od 1. siječnja euro postaje službena valuta. Ekonomski stručnjak Mario Birić smatra da je Hrvatska spremna za ovu promjenu. Većina štednje, točnije preko 70%, je u eurima. Smatra kako je puno građana, ali i poduzeća zaduženo u eurima, te vjeruje kako će Hrvatska imati više koristi nego štete. Kad govorimo o koristi, najveća korist je povećanje hrvatskog kreditnog rejtinga. Znači, to je povoljnije za gospodarstvo. Onda, kad se izvozi i kad se uvozi, vi kad uvozite, morate kupovati eure, plaćati onda u eurima. Kad izvozite, naplaćivate eurima, pa ih morate konvertirati u kune i tu će se svakako izbjeći transakcijski troškovi. Građani su na ovu temu podijeljenog mišljenja. Pa mi ko građani nijesmo spremni, a oni govori misle da su spremni. Mi ćemo biti još siromašniji nego što smo bili i sve će poskupjeti. To je moje mišljenje. Nismo još spremni. Ja koliko gledam i pratim, da smo morali još malo pričekati. Koliko još? Pa, barem godinu. Ne znam, ja vam živim u Belgiji. Ovdje sam Dubrovčanin, ali mislim da vam euro nije dobrodošao. Apsolutno. Kako je u Belgiji? U Belgiji isto napravio veliku promjenu. Sve vam ide poskupljenje, će vam biti veliko. To ne znam kako vam novi političari to temu što govoru, ali bit će vam veliko poskupljenje sa eurom. Ja živim u Belgiji, pa to vrlo dobro znam. To sam doživio. A ljude čini se najviše brinu inflacija i povećanje cijena. Bilić smatra kako inflacija ne bi trebala stvarati probleme i da ne bi trebalo doći do značajnog povećanja cijena. Što se tiče povećanja cijena, pogledajte, u tržišnom gospodarstvu država ne bi smjela
ograničavati, limitirati cijene. I sad se puno priča o nekom zaokruživanju. To zaokruživanje može biti minimalno, a naravno bit će i onih koji će htjeti u ovim uvjetima uloviti u mutnom. Ne razmišljam uopće o tom, neka teče kako teče. Eto. Pa nisam razmišljao o tome, ali teško pitanje. Govori se i kako će uvođenjem eura Hrvatska izgubiti i dio suvereniteta. Bilić smatra kako je činjenica jednim dijelom točna. Međutim, ukoliko dođe do neke krize, bit će lakše dobiti pomoć od Europske unije. Pitanje je što će biti s plaćama. Kako pojašnjava Bilić, to sve ovisi o hrvatskom gospodarstvu. A sam ulazak u eurozonu trebao bi pozitivno utjecati na gospodarstvo. No tu su i krediti koji će se konvertirati po fiksnom tečaju. Da govorimo o fiksnom tečaju. Tečaj je fiksiran za konverziju. To je jedno. A do 31.12. će tečaj oscilirati. Znači, neće sad tečaj od danas pa do 1.1. biti 7,53450, nego će on oscilirati, a tečaj je fiksiran za konverziju. Do 1. siječnja trebaju se završiti sve logističke aktivnosti i pripreme za zamjenu hrvatskih kuna sa eurom, što između ostalog podrazumijeva i kovanje kovanica. A uvođenjem eura više neće biti ni tečajnog rizika. Sport u znaku vaterpola. Sve detalje donosi kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Utakmicom Srebreno-Batakovina započet će u četvrtak nova sezona Divlje lige. Pjenit će se prvo u Platu, a naslov brani momčad Kamen Mali iz Cavtata. 21 kuglica u ždrijebu ovogodišnje Divlje lige. Prijavilo se svih 8 nositelja. Ukupno 5 sastava se može pohvaliti naslovom prvaka. Pa sad znamo mi bolje brojke, ali činjenica je da u ovo vrijeme kad je pun stradun i nama je veći problem. Mnogi rade. Je. A onda ova sama organizacija, lako je posložiti ždrijeb, raspored prvenstva. Nekako kad gledaš organizaciju, tu je najveći problem nam je privoliti nekoga da uzme zviždaljku i osudi utakmice, jer znamo kakav je sustav natjecanja, znamo da je doslovno svaka utakmica biti ili ne biti, i onda je to jedan od najvećih problema, ali evo, nadamo se da ćemo uspjeti i kroz kvalifikacije i kroz glavni turnir taj problem riješiti. Ovaj ostali problem, to je sve više organizacija samih ekipa. O važnosti Divlje lige može se danima, a ukratko je ovo natjecanje pohvalio i Elvis Fatović. Pa evo, zahvaljujući Tonču, ja sam se spustio u Stari grad, tako da mu se zahvaljujem ovom prilikom. Mislim da je izuzetno bitno, pa ja baš sam malo prije rekao, dok sam bio u Australiji, bio sam 8 godina, ja bi uvijek slao slike njima da vide, pogotovo kad je bila završnica u Starom portu i kad mi objašnjavao kakav je nesrazmjer publike i kvalitete, znači oni ne bi mogli to shvatiti, ali mislim da je to apsolutno najbolja promocija i Dubrovnika i vaterpola, čak bi rekao i na svjetskom nivou. Dvije godine Divlje lige nije bilo, a 37. izdanje započet će u četvrtak. Zatim onaj termin glavnog turnira, početak Fanova srca u Mlinima 30. srpnja i negdje oko Velike Gospe finale. Naravno, to ćemo tek posložiti kad se približi, kad dođemo do četvrtfinala. Znamo i sami da smo znali zbog vremenskih neprilika odgađati pa igrat tek 20 dana poslije polufinala, ali tako je, ne možemo pobjeći od tega. Završni dan, ako vremenske prilike to dozvole, tradicionalno će se održati u Portu sredinom kolovoza. Zanimljiva priča koju potpisuje Vedran Smokvina, inače strastveni zaljubljenik u nogomet i vaterpolo, stigla nam je tijekom izvlačenja Divlje lige. Inače, tajnik vaterpolskog kluba Belvi prikupio je veliki broj podataka o povijesti prvenstva dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Koliko mu je bilo teško, što je sve zabilježio, a što mu nedostaje, otkrio je za Dubrovačku televiziju.
Nakon što smo Vedrana Smokvinu snimali prije nekoliko mjeseci kao kolekcionara Hajdukovih članskih iskaznica, danas je sve okupljanje tijekom izvlačenja ždrijeba divlje lige iznenadio upravo sa bogatom povijesti ovog natjecanja. Ja sam poslije Domovinskog rata počeo se skupljati malo podatke od divlje lige, početstva divlje lige. Iako to je gotovo nemogući posao, jer se ne zna kad je počela. To su klubovi između sebe, mislim, prije su postojale one republike, i od njih su nastajali klubovi. Tako da ja imam prvi podatak da je počelo 50. i da je osvojila Porporela. Međutim, vjerojatno su igrali prije, ali se to nije niče zabilježeno. Dodaje Smokvina kako je u posjedu fotografija iz 1927. Međutim, nedostaju ipak službeni podaci. Ovo specifično natjecanje je povijesno, istaknuo je Smokvina te obrazložio taj naziv. U biti to nima niđe, sad su neki počeli kopirati, ali to nije to. To je nešto, baš ono, ostala je tradicija, slavit ćemo i 100 godina brzo, što se toga tiče. Ali to je prvo što igraju neregistrani igrači, a u Dubrovniku je pogotovo prije bilo jako puno, danas je već to malo splasnulo, ova i korona i ova pauze su učinile svoje. Ali vjerojatno će se to opet obnoviti, opet će tu biti, ja mislim, po 40-ak onaj momčadi koje će oni igrati. Ove godine sudjeluje ukupno 21 momčad, a Smokvina daje jasan zaključak. Ma izvanredno, mislim da se ponovo pokrenulo, jer dvije godine ipak je puno za bilo koji šport. Na bilo koji klub kad napravi pauzu od dvije godine, to je gotovo skoro se gasi. Međutim, ovo je ipak tradicija i ona se nastavlja i to je najveći plus što se ona nastavlja. Dok se bude pjenilo na dubrovačkim kupalištima ove sezone, barem prema ovome do sada sačuvanim i pokazanim, budno ko Vedrana Smokvine, bilježit će sve ono najvažnije, a sve za podlogu budućim generacijama. Polufinalnim turnirima u Zagrebu, odnosno Dubrovniku, danas započinje ovogodišnje natjecanje Hrvatskog kupa za mlađe kadete. U skupini A koja se igra u Dubrovniku, Jug Adriatic Osiguranje zajedno sa Splitskim Jadranom i Mornarom, te ZPK iz Zagreba s kojim igra u prvom kolu. KPK je u skupini B, a protivnici su Solaris, Pošk i Galeb iz Makarske. 4 prvoplasirani momčadi steći će pravo nastupa na završnom turniru Kupa Hrvatske za mlađe kadete. Poštovani gledatelji, s ovim današnjim vaterpolskim vijestima zaključujemo Sport za danas. Do sutra, lijep pozdrav! I u danima pred nama jako vruće i sunčano. Temperature idu do visoka 34 stupnja. Sunčano i vruće, vjetar slab, lokalno do umjeren sjeveroistočni i istočni. Na Jadranu mjestimice umjerena bura, podne velebita, lokalno i jaka, a poslije podne jugozapadni i sjeverozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od 11 do 16, na Jadranu između 20 i 25, a najviše uglavnom od 29 do 34 Celzijeva stupnja. U našoj županiji sutra pretežno sunčano uz visoke temperature. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 24 do najviših dnevnih 33 Celzijeva stupnja. Puhat će slaba do umjerena bura. U moru je 20. U gradu slične vremenske prilike. Jutro oblačno, danju sunčano. Puhat će slaba do umjerena bura uz kasnije okretanje na zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 29 Celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području danima pred nama sunčano i vrlo vruće. Puhat će slab do umjeren jugoistočni i južni vjetar. Temperatura zraka kretat će se između 24 i 31 Celzijev stupanj.
Hidrometeorološke prilike će uglavnom biti povoljne u cijeloj zemlji. Daljni porast temperature zraka može kod osjetljivih meteoropata i kroničnih bolesnika pridonijeti umoru i slabijoj koncentraciji. Temperaturni stres se može ublažiti laganom prehranom, dovoljnom količinom tekućine, izbjegavanjem suvišnih napora te rasklađivanjem prostora u kojem se boravi. Kroničnim bolesnicima savjetujemo uzimanje redovite terapije te više odmora, osobito u najtoplijem dijelu dana. I za kraj dnevnika upravo smo primili vijest kako dubrovački vatrogasci i DVD župa Dubrovačka gase požar koji je buknuo ispod Ivanice prema starom graničnom prijelazu. Na terenu je 16 vatrogasaca sa 6 vozila. Požar otvorenog prostora dogodio se oko 17.30 i nadamo se da će se što prije lokalizirati. Cijenjeni gledatelji, toliko u današnjem dnevniku. Ugodan nastavak dana uz naš program. Lijepi pozdrav!